Ne vjerujem. Mija, sigurna si da ne želiš da ti pomognem? Simon! Ne vjerujem, otkud ti ovdje? Rekao sam ti da se uskoro vidimo. Da, ali to uskoro nisam shvatila doslovno. Tu si! Evo me. Čekaj, stani. Kako si stigao? A posao? Soraya mi je dala slobodno. Točnije, ja sam si uzeo slobodno na neko neodređeno vrijeme. Otpustili su te, ha? Tako nešto. Ali ne shvaćam. Što je bilo? Zašto? Poslije ću te ispričati, okej? A sad hoću da mi pokažeš mjesto o kojem si mi toliko pričala, ha? Čekaj, reci, kako si me našao? Dobro, a gdje bi to bila Luna ako ne u Jam and Rolleru? Luna, gdje si? U Jam and Rolleru. I što radiš? Jam and Roller. A danas? Jam and Roller. Ma nije baš tako, ej. Dobro, a sad mi provedi. Ovo je još više cool nego što sam zamišljao. Baš je predivno. Našao sam adresu i evo me. Cool je. A još nisi sve ni vidio. A ti? Puno si bolje nego zadnji put kad sam te vidio. Tiše! Prosti, jako sam uzbuđen. Prostite.